A sad politika, odnosno nova politička sezona koja počinje prvom sjednicom vlade nakon godišnjih odmora. Onda će uslijediti tamo sredinom rujna i saborska sjednica, a sve to uoči super izborne 2024. Na Lopudu nas čeka Krešimir Macan, politički analitičar. Dobar dan, dobrodošli gospodine Macan. Dobar dan, hvala na pozivu. Eto, vi ste još na izmještenoj lokaciji, vlada više nije. Oni se vraćaju danas, jučer su imali uži kabinet, prva je sjednica. Što očekujete? Hoće li to biti business as usual sada ove jeseni, a uoči sljedeće super izborne 2024. ili ćemo tu vidjeti nekih poteza koji su klasični, oni predizborni, kako to rade vlada inače? Pa i vlada i opozicija će raditi svoje. Vidjeli ste jučer da je Most već napao PPD baš u očekivanju ovoga danas da će biti sjednica pa da onda vlada mora odgovarati. Dakle, opozicija aktivno radi i vjerujem da će i vladajući raditi sve što treba da bi promovirali po njima ono sve što su napravili dobro. Dakle, po nekako, ajde reći mojoj praksi, mi smo de facto u kampanji izbornoj. Dakle, ovo je već, nije nekakav vruće ljeto ili jesen uskoro, nego nas to možemo jednostavno zvati izbornom kampanjom, jer mi ne znamo kad će biti izbori. Ako su i ovi europarlamentarni, kako, za njih jedno znamo da su u šestom mjesecu, dakle, mi smo na 10 mjeseci od izbora, to je manje od godine. Tako da oni svi moraju krenuti od 1.9. nakon što su odmorili, ono, krenuti, trčati taj maraton prema izborima. S tim da moraju biti spremni na bila gorice na datume. Tako da očekujem da će vlada prije svega isticati ove dobre rezultate ove sezone, makar imamo problema s cijenama i pitanje što će biti do godine. Vidjeli smo kako su reakcije medija u inozemstvu, ali brojke su nedvojbeno odlične i zarada će biti velika, samo je pitanje hoće li biti jednokratna, možda nam se neki ljudi neće htjeti vratiti. Tako da će sukladno očekivanje od sezone vjerojatno i testirati ove datume izbora. Vidimo da se spominje da bi mogli ići na isti datum kao i europski izbori, znači početkom lipnja. Bila je kombinacija o tome da će izbori biti na proljeće. Ako su na proljeće, onda smo ono totalno već u izbornoj kampanji. Ono što vidim, možemo, njihova liderica Sandra Benčić je nastupila ono, sa premijerskim intervjuem. Svi su pomalo se odmarali, ali su zauzimali nekakve početne pozicije za baš tu izbornu kampanju. I to je ono što nas čeka. Dakle, čeka će nas puno obećanja, puno... Ajmo reći, neko je najavio i vruću sindikalnu jesen. Dakle, sindikati isto znaju da su izbori pred nama pa će postavljati zahtjeve. Imamo taj cijeli sustav usklađivanja plaća koji se mora riješiti dosta brzo, tako da će tu biti pritisak. Tako mislim da nas čeka prilično dinamična jesen bez obzira na i ove neke druge događanja koja će nam se događati, poput ove što se dogodilo u Grčkoj. Biće stvari koje će se ad hoc morati rješavati, ali u svakom slučaju ulazimo u jako dinamično razdoblje. Predizborna godina uvijek nezahvalna. I vladi, opozicija je nešto lakša jer oni dižu očekivanja, a vladi je jako zahtjevna. Mm-hmm. Rekli ste, hvataju se početne pozicije. Kakve su te početne pozicije kad se radi o vladi, o vladajućima i opoziciji, a i u odnosu na posljednje istraživanja njihova rejtinga? Pa HDZ može biti prezadovoljan, znači premijer Plenković može biti prezadovoljan s ovim rejtingom ako se gledaju i Kikro barometar i promocija plus, dakle njihovo kredemoskop istraživanje. Oni su po Kikro barometru koje je malo slabije podložan ovim dnevnim događajima jako stabilni na visokom nekom rejtingu 30, ali njima nedostaje koalicijski partner. Pa ja mislim da ste čuli ovaj dio da znači opozicija da vladajući stoje dosta dobro i mogu eventualno računati na tu podršku Domovinskog pokreta, ali tek poslije izbora. Zato i Most možda toliko lupa prema PPD-u. Na desnici su stvari dosta konsolidirane. Svi nas zanima kako će ići ovi rejtinzi Možemo i SDP-a, jer su se po jednom istraživanju izjednačili, po drugome još postoji razlika. I da vidimo hoće li SDP, ajmo reći, krenuti nekom uznosnom putanjom, pa i Možemo, s obzirom da se odlučio ići samostalno bez SDP-a. U tom slučaju jako nas zanima što će se dogoditi s tim trećim blokom, jer postoji nekakvih 10% bodova, znači nekakav treći blok od 10% bi se mogao formirati na ljevici i moramo vidjeti što će se s njim dogoditi. Znači da li će se taj treći blok formirati. Dakle, puno će biti neizvjesnosti, ja mislim da će izbori biti puno neizvjesniji nego što mislimo da hoće. Dakle, u ovom trenutku HDZ
izgleda kao favorit, a i treći mandat se smiješi Andreju Plenkoviću, ali ostavimo mi otvoreno. Vidimo da kako nam se ovaj svijet ono, iz godine u godinu mijenja, tako da ovaj, ostavimo mi otvoreno sve do samih rezultata izbora. Dobro, kažete izazovnije je za onoga ko je na vlasti ići u izbore nego za onoga tko napada. U kojem smislu će to biti za Plenkovića i HDZ? Jesu li to neka nova obećanja ili neki potezi koji bi mogli ići u korist birača, ili je to odolijevanje novim ili starim aferama? Čak ono, vi se jako, ona, pa i opozicija se fokusirate na afere, što mi je razumljivo, jer ono kao ispada da je zanimljivo medijski. Medijski jest, ali izgleda da građanima su najzanimljivije ove plaće. Dakle, istraživanje jedna i druga potvrđuju da svi, sad kad smo ušli u euro i kad se uspoređujemo sa susjedima, gledamo koliko te plaće pizaju, koliko su teške i ovaj, što možemo kupiti za njih, kakve su cijene tipa u Sloveniji, gledamo one najbliže zemlje. I počinjemo se s njima uspoređivati. Tako da će najveći pritisak vladajućima biti po tome, jer u jednom trenutku vlada je rekla ima novaca, pa su onako dosta lagano digli plaće liječnicima, onda su se suci pa i sudski službenici teško izborili za neke povišice i sad bi moglo očekivati da će jednostavno, a znam da su sindikalni čelnici to rekli, da su jednostavno oni najavili tu neku vruću jesen, da će tražiti da plaće rastu, jer vlada se postavila kao u jednom trenutku ima novaca. I to će biti veliki izazov za vladu. Opozicija, ako bude pametna, će samo ta očekivanja naravno podržavati. Da, kad se radi o aferama za koje kažete da su medijski zanimljive, očito građanima nešto drugo važno, onda za ovu zadnju plin za cent ne očekujete nikakav epilog. Mislim, otišli su na godišnji s pitanjima oko toga. Vidim jučer Filipović na RTL-u kaže to se istražuje, bit će riješeno, ali hoće li tu zaista se nešto dogoditi na kraju? Pa jednako bude kaznena odgovornost, još što se tiče ovih novaca koji su propali, to je mislim već kao apsolvirano. Znači jedno u slučaju da USKOK utvrdi da je uistinu to bilo namjerno, ono, da, s time da se nekome pogoduje, ako je u stvari su sve bili niz propusta, onda ostaje ta politička odgovornost, a u ovom trenutku za sad mi se ne čini da postoji dovoljno pritiska od strane opozicije da bi mogli isposlovati ostavke, znači i ministra gospodarstva i čelnika HEP-a. A s druge strane HDZ vidim da je kako su oni to riješili prije godišnjih i sa izvanrednom sjednicom, mislim da će dosta ležerno krenuti tom u smjeru kao to jest to smo već riješili, tako su se i postavili, ali sve ovisi o tome da li će biti neki novi element ili će eventualno biti kakvi kaznenih prijava. Dakle, ako bude kaznenih prijava, iće ostavke, a ako ne, onda idemo, ja mislim, jednostavno dalje, do sljedeće neke priče. Mm-hmm. Dobro, ajmo sad malo na opoziciju, onda spomenuli ste kako tu tko stoji. Znamo da neće biti koalicija SDP-a i Možemo, je li to onda riješena stvar? Mislim, bez obzira na to što ste rekli da izbori će biti neizvjesni, ima li šanse i u kojem smislu onda oporba doći na vlast? Ovako, znači oporba se, te dvije stranke koje idu samostalno se moraju konsolidirati i odlučiti prvo da li će negdje u nekim izbornim jedinicama ipak surađivati. Jer tu će neki postoci će, ima na puno mjesta možemo nije uopće tako jak, da nema razloga, nema prepreke da ne idu zajedno s SDP-om, znači po nekoj izbornoj jedinici. Dakle, tu bi mogli osvojiti koji mandat više. Ali njima je najbitnije sada da taj rejting krene prema gore. Jer oni su u svim zbrojevima dosta niže ispod HDZ-a samostalno. Dakle, oni za početak bi zbrojeni morali doći na HDZ, a onda s druge strane treba vidjeti gdje će se taj blok usmjeriti. Znači, gdje će otići ovi glasovi, vidimo, nemamo onaj jasan blok umirovljenički. Znači, da, rekli smo da ljudi gledaju plaće, cijene, ali se gledaju mirovine. Dakle, ja mislim da bi se mogao formirati i vidim da čujete stalno da su te neke udruge umirovljenika i neke nove političke opcije sve glasnije. Znači, love priliku, jer je to veliko biračko tijelo, koliko, 1.200.000 ljudi barem. Tako da očekujem da će se na ljevici nešto novo formirati. Vidite da napadaju jako puno Puljka. Puljak bi trebao biti kao nositelj, kao predsjednik centra, nositelj možda te neke treće opcije, ali pitanje što će svega toga biti. Dakle, ako se ne pojavi ta neka treća opcija i opozicija ne naraste dovoljno, znači prije svega ove dvije lijeve opcije, onda će teško moći izazvati HDZ, a vidimo, ako se ne varam, predsjednica Možemo
Sandra Benčića i neki drugi su komentirali da je teško zaočekivati ovu veliku koaliciju, pragmatičnu anti-HDZ-ovsku koaliciju po izborima sa Mostom, gdje bi trebalo se samo ujediniti da se sruši HDZ pod svaku cijenu. Dakle, onda je tu HDZ u prednosti. Ali mi, prvo ono što mi ne znamo, što će ove stranke naprijed, što će biti treći blok, a mi ne znamo ni kako će HDZ ući u kampanju. Ako HDZ se bude osjećao favoritom, možda uđu preležerno, pa im se sve to razbije o glavu. Dobro, a što tu vidite kao veći problem, personalni ili sadržajni, kad se u opoziciji radi? Jedan i drugi. Dakle, moraju se izgraditi lideri i infrastrukturni. Ajmo reći, mora izgraditi infrastrukturu, mora jasno profilirati gospođu Benčić kao premijersku kandidatkinju i tu se moraju ono ozbiljno postaviti s onim što ljude u ovom trenutku zanima. Znači, to je prije svega ovaj standard plaće. I znači, moraju dati vjerodostojno prijedlog kako će oni to bolje raditi od HDZ-a. I tu će, recimo, za Možemo puno značiti kako funkcionira Zagreb. Zagreb se, ono, kad su bila ova nevremena, funkcionirao odlično. Mislim da su prvi put vidjeli da nema prigovora na funkcioniranje vlasti u Zagreb kad je bilo najgore. I to je mogao biti veliki plus za Možemo. Ali Možemo nedostaje infrastruktura i, kažem, pozicionirane Sandre Benčić. Već su krenuli s time, to moraju graditi. Peđi Grbinu ostaje riješiti, ne znam, izazov. Je li Komadina ostaje u SDP-u, ne ostaje u SDP-u. Sve ta stalne svađe koje uvijek njih vraćaju nazad i taj dojam da se oni stalno svađaju, da se stalno dijele pa da ostaje sve manje ljudi, ali on isto sustavno radi s nekim programima. Ono što je njima, što je problem dobre opozicije, a to je recimo sad problem SDP-a, ovih par prijedloga koji su dali vrtiće, ostalo vam je jednostavno vlada preuzela u dijelu i onda ih je primijenila kao neke vladine mjere. Onda im sve dobre prijedloge će vlada u predizborno vrijeme preuzimati i nuditi kao svoje. Dakle, to je jedan izazov. Ali prije svega oni moraju uz kažem, prijedloge tih dobrih mjera, moraju stabilizirati Možemo i lidere i infrastrukturu. SDP se mora prestati kao barem interno svađati i reći da li je, recimo, tipa, je li to priča s Komadinom stoji, ne stoji, idu li dalje ili ne idu dalje, jer se stalno podgrijava neka vatra. Dok god se oni tako nekako dijele, onda im ljudi ne mogu vjerovati da će biti, kako će to onda vladati ako ne možete ni opoziciji funkcionirati jedinstveno. A znamo da treba puno ono kvalitetnih ljudi da bi se vladalo. Dakle, oni se moraju prije svega konsolidirati jedni drugi, pa kažem i taj treći blok, onda izaći sa jasnim prijedlozima što žele, da vidimo koji su to lideri i moraju odraditi tu kampanju. Dakle, mi mislimo da je ovo kampanja što vi radite, što oni daju izjave na medijima, ovo što ja pričam. Ovo vam sve skupa prati jako mali broj ljudi, jer mi smo ova mlađa skupina birača, znači do 45, radno aktivno, najaktivnije stanovništvo, oni su vam skroz digitalno prešli. I oni vam sve manje prate vijesti na način kako smo ih mi nekad pratili. Pitanje što su njima vijesti. Dakle, kampanja se mora aktivirati na 100 drugih načina, prije svega digitalnim kanalama, društvenim mrežama, a ne vidim da itko to radi osim Mosta i Domovinskog pokreta. I vidite da su njihovi rejtinzi dobri i stabilni. Dakle, mora se početi raditi dugoročna kampanja na drugi način. Mediji, kroz medijske priče, to ide tom. Zato se možda i rejtinzi ljevice ne mijenjaju, jer HDZ dio birača hrani kroz klasične medije, a ljevica ono što ima kroz klasične medije ima. Što je s mladim biračima? Očito mladi birači na lijevom spektru nisu zainteresirani toliko za izbore i to se onda ne vidi na rejtinzima. Njima treba pristupiti i reći im bitno je da sljedeće godine izađete na izbore. Evo zašto. Mislim da su to sve izazovi koji su pred strankama. Jer kažem, ovo pojavljivanje, davanje intervjua, to je jedan stari način koji više ne funkcionira u kampanju. Da, kad kažete da trebaju napraviti to i to, stignu li to? Sami ste rekli, 10 mjeseci je praktički do izbora. Je, ali pored tome, uvijek u kampanji imate vrijeme, ljude i novac. Dakle, ako potrošite vrijeme vam jedno, ne možete ga nadoknaditi, onda imate eventualno puno ljudi ili imate puno novca, pa onda lupate reklame zadnjih mjesec dana. Najbitnije je realno zadnjih mjesec dana kampanje, kad vi tu neku poziciju finalizirate i tu se odlučuje jedna četvrtina birača. Dakle, mi imamo sad ove birače koji su jasni, 3 od 4 koji izlaze na izbor, oni su već izabrali opcije. Mi se sad borimo za taj 1 od 4 koji će izaći na izbore i odlučit će možda na dan izbora. To nam je već trend da imamo određeni postotak i to već do 5% koji odlučuju na sam dan izbora.
Dakle, najbitnije je taj mjesec, zadnji mjesec kampanje, ali da bi ušli u njega, zadnji, ajmo reći možda dva mjeseca, morate pripremiti ljude, morate pripremiti lidere, morate pripremiti poziciju. I to se naravno radi kroz medije, ali to je mukotrpan posao. Dio se mora prebaciti na društvene mreže i izravnu komunikaciju sa biračima, jer bez toga onda nema nužne promjene rejtinga. Spomenuli smo dakle jednu i drugu stranu, vladajuće i ove iz oporbe koji bi htjeli postati vladajući. A što je s ovim trećim faktorom? A taj se zove predsjednik Republike. Ovo ljetošnje ili sinjsko pomirenje, koje nije dugo trajalo sve do ove priče s Grčkom, čini li vam se da će to sad ići drukčije nego što je išlo ili će se još ražestiti? Pa, vlada je očito našla način kako da komunicira sa uredom predsjednika putem posrednika i to je dalo na kraju rezultate. Vidjeli smo da se riješilo više od jednog imenovanja. Mislim da to je ova recimo priča o izborima, kad smo pričali gdje je vladi nezgodno. Vlada se ne može priuštiti ovakve sukobe bez rješavanja iz tih, znači ako je nešto vezano za rok, ako se pokazuje da država neće funkcionirati, koliko god, ne znam, predsjednik bio tvrdoglav, vidjeli smo da oni moraju onda pragmatično ipak pronaći neko rješenje. Dakle, ovo je možda jedan signal da i predsjednik razumije da ulazi u predizbornu godinu. Ono što vi svi ne izlačite iz istraživanja, dakle, da njemu drastično je bio narastao broj ljudi koji ga ne odobravaju. On je dalje najpozitivniji političar u Hrvatskoj. Dakle, biračima je ok kad on nešto spusti HDZ-u i kaže ono što ne bi nitko drugi rekao. Ali im nije ok način kako obnaša ulogu predsjednika. Znači, kad i to pitanje pitate, to je davno prešlo u negativu. I on je tu ima, ajmo reći, ja mislim da 56 je bilo zadnji put oni koji ne odobravaju način kako on obnaša tu ulogu predsjednika. Vidimo da su to neki opozicijski isto sad, ne znam, predsjednik IDS-a Pausom je u intervju isto rekao što mu zamjera. Upravo to, kaže, gledat ću one stvari, ne sviđa mi se način na koji to radi i gledat ću ga kako obnaša ono što mora po Ustavu raditi. Dakle, da li vodi brigu o usklađenom djelovanju cijele države. Znamo da nam, ne znam, nisu imenovani veleposlanici, puno toga ne štima. A ja mislim da isto tako i predsjednik Milanović shvaća da ulazi u predizbornu godinu. Dakle, njemu će u ovo doba sljedeće godine već se znat koji su protukandidati. Dakle, i on ulazi u neku svoju izbornu godinu. U 1.9.2024. će de facto krenuti ono formalna prava kampanja za predsjedničke izbore. Tako da ja mislim da, ajmo reći, i on je malo popustio u ovom odnosu prema vladi. Mislim da svaki je napravio jedan korak, a ta dva ovna su se malo razmakli pa je ušao medved između njih, ajmo reći tako slikovito. Znači, između dva ovna se sad postavio medved pa je nešto uspio napraviti. A ovo sa Grčkom je nešto što nam se ne bi trebalo događati kao i ovo s Dodigom, ove cijele priče. To je ono kad jedna od uloga predsjednika bi bila naravno da se koordinira ta vanjska politika i da nastupam usklađeno. Da ovakvi neusklađeni nastupi i pojedinačni nastupi ne čine nikome dobra. Pa ako već govorimo i o tim pritvorenicima, da ne znam, ne kažem neku drugu riječ, u Ateni, oni su prije svega građani Republike Hrvatske, dakle moramo im svi, bez obzira što mislimo o tome što su napravili u ovom trenutku kad su u zatvoru i kad su izloženi pravosudnom postupku, učiniti sve da im damo konzularnu pomoć, da država bude majka, ne maćeha, i da cijeli naš sustav radi u korist tih ljudi. Vidjeli smo kako je to bilo kod ove situacije u Kongu, ako se ne varam, ili tako u Zambiji. Znači, tu ne bi trebalo biti nikako drugačije postupanja. Hrvatska mora kao država uvijek štititi interese svojih državljana najbolje koliko može i koliko im to oni dopuštaju. A u kojoj mjeri je taj sukob programiran, o čemu se sad naravno priča i nagađa? On traje, kontinuiran je, ali je doživio svoj pik s onom izvanrednom sjednicom gdje je legitimiran Milanović kao šef oporbe zapravo, da bi onda vidjeli te slike rukovanja, ugodnog razgovora uz osmijehe u Sinju. Pa zato što je u stvari ta izvanredna sjednica ispala kao flop. Milanović je bio jako oprezan, on se upravo nije htio staviti u tu poziciju šefa opozicije, sve dok nije dobio pismeno zahtjeve. Kad je dobio pismene zahtjeve, nije htio odbiti, ali onda se odbio pojaviti u Saboru. Jer da se pojavi u Saboru, onda bi se fakat deklarirao kao šef opozicije, on to realno ne želi u ovom trenutku i radio bi štetu opoziciji u ovom trenutku da se pojavio, jer onda čemu svi ovi drugi patuljci, ajmo reći, znači oko Snjeguljice.
Ovako im je dao priliku da oni imaju samo pozornicu u saboru, ali ta prilika po mojem mišljenju nije baš najbolje iskorištena. Jednostavno ta cijela sjednica negdje otišla u prazno, bio je pucanju prazno. Ja mislim da vlada prije svega, kažem, bila stisnuta rokovima i vladi dolaze prvo izbori. I vlada ne može dozvoliti da je se lupa, da ne žele popustiti i onda, ajmo reći, uvjetno rečeno moraju. Ja mislim da su oni čak morali ovdje malo više popustiti nego predsjednik. Predsjednik imao jasan stav i znači moglo se ne riješiti situaciju ili riješiti. Vlada odlučila da je rješava. Upravo zato što je predizborno vrijeme, tako ja mogu reći da je vlada pragmatično popustila, ali mislim da nakon toga i Plenković, Milanović kao predsjednik bio korektan i zato je došlo do tog rukovanja. Jer kaže ajde da se oko nečega dogovorimo, jer pokazna meni i poruke kad sam razgovarao s ljudima u bliskim uredu predsjednika, bilo samo neka oni ispoštuju ono što mi tražimo i bit će dogovor. Tipa oko veleposlanika oni traže pola-pola. Kaže, možemo se sutra dogovoriti, samo neka pristanu na to. Dakle, da, može li si Plenković sad to dopustiti nakon tri godine praktički da kaže ok, bit će po tvome, bit će pola-pola? Ne, oko veleposlanika nema rokova, jako nam radi veliku štetu što nije imeno puno veleposlanika, ali će oko ovi stvari gdje su rokovi, poput što je bilo poput ovog imenovanja ravnatelja. Vojne obavještajne službe, tu je bio rok i gdje bi služba bila dovedena u pitanje, tu je, ajmo reći, pragmatično on morao popustiti jer mu je puno više, ajmo reći, manje mu je šteta bila da je popustio da imenovan čovjek kojeg su se dogovorili, još su neka imenovanja prošla i riješili su se dio problema, a to se više ne spominje kao problem. Zamislite da nisu pristali, svaki dan bi mi i ja s vama komentirali zašto nisu, dokad će služba ne radi, kolika je to šteta za državu. Dakle, s ovim popuštanjem tog problema nema. Oni su otišli na godišnji odmor vrlo lagodno, i jedan i drugi. I sad su se vratili i sad ćemo mi ponovno kokice i da vidimo što nam pripremaju u tom ping pongu. Kad sam vas pitao je li sukob programiran, mislio sam na svojedobno one sukobe Janša-Sanadera koji su se baš događali, a poslije je pokazano da su bili dogovoreni. Ne, ovdje ja ne vjerujem. Ovo su baš ta dva ovna na brnu, dva mentaliteta, dvojica bivših kolega koji se jako dobro poznaju. Oba su pomalo prznice kad se dogode ovakve situacije i onda je jednostavno, meni je bilo sasvim razumljivo da smo došli u ovu situaciju, jer nitko nije htio popustiti. A onda smo, kažem, dobili smo potpredsjednika vlade Medveda kao nekog izaslanika po ovim sigurnosnim pitanjima, po svojoj poziciji, pa je uspio ovu stvar riješiti. Mislim da će dobiti modalitet i za neke druge stvari. Oko vanjske politike, znate što on govori o ministru vanjskih poslova, Radmanu Grliću, znate kako se odnosi prema nekim drugim kolegama, dakle, to mi je jedan teren koji će se dosta teže rješavati, ali mislim da predsjednik sa ovim nekim svojim ispadima opet ono napravi uslugu HDZ-u, jer u principu kad evo oko Grka je bilo da vlada je ono stala, nije ništa sočitovala previše oko te konzularnih aktivnosti i onda su ih počeli prozivati da ne rade ništa i u tom trenutku leti predsjednik i riješi ih svih problema, jer predsjednik napravi više štete nego ajmo reći sve što je bilo prethodilo tome. Tako da je ono, mislim, on često kaže istinu, ali znate kako u diplomaciji, diplomacija se zato zove diplomacija, ne zove se istinomjer ili ne znam što, u diplomaciji se ne kaže baš sve što se misli. Dobro, pratit ćemo to i dalje onda ove jeseni. Hvala vam, Krešo, što ste bili gosti N1 studija u živu. Hvala, do gledanja ponovno.